Hvala vam što ste došli na današnje potpisivanje sporazuma koji je došao na prijedlog mađarske strane, a uz dogovor dvaju premijera, gospodina Orbana i Plenkovića, na nedavnom susretu u Osijeku. Evo, mi danas potpisujemo jedan važan sporazum između prijateljskih zemalja, susjednih zemalja, u snažnijem prometnom povezivanju dviju zemalja. Potpisivanjem ove izjave Republika Hrvatska i Mađarska potvrdit će daljnje, odnosno snažne prijateljske odnose, čime ćemo nastojati doprinijeti daljnjem osnaživanju međusobnih veza u cilju pomaganja i jačanja gospodarskog i prometnog razvoja te povezivanja pograničnih područja između dviju država.